Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Posjetili smo groblje u Štinjanu koje se proširuje, te novi dio groblja na Montežiru. Pred nama je sedmo izdanje dječjeg pjevačkog festivala Pula pjeva, čije će se finale održati 9. svibnja u Istarskom narodnom kazalištu. Obišli smo nekoliko aktivnih gradilišta po Puli. Više u minutama koje slijede. Početkom studenog 2018. na svetkovinu svih svetih porečko-pulski biskup Dražen Kutleša blagoslovio je novi dio pulskog groblja na Montežiru. Ovih smo dana posjetili taj prošireni dio groblja koji se prostire na 5000 četvornih metara sa 800 grobnih mjesta. Taj veliki građevinski pothvat koji se okončao koncem 2018. bilo je osmo po redu, no sigurno ne i posljednje proširenje pulskog groblja. Investicija je bila vrijedna 14 milijuna kuna. U ovih nepunih godinu i pol dana mnogo je građana pokopano na novom dijelu groblja, a jedan je dio tu prebačen iz komunalnog polja. Paralelno sa svakodnevnim aktivnostima, na novom dijelu groblja u prošloj i ovoj godini gradska tvrtka Montežiro provodi i jedan svoj projekt, vrijedan 1,5 milijuna kuna. Riječ je o izgradnji malih niša za kosti i urne, njih 150, za koje postoji veliki interes građana. Najveći dio radova na izgradnji tih nišica provode sami radnici Montežira. U prosjeku oni imaju 1,6 do 1,7 ukopa dnevno, bez subote i nedjelje, što znači da izvan redovnog održavanja groblja i ukopa rade na izgradnji spomenutih niša. O svemu smo razgovarali sa direktorom Montežira Darkom Buršićem. Gospodin Buršić, evo nas na novom dijelu pulskog groblja na Montežiru koje je otvoreno prije godinu dana i 4 mjeseca. Evo, recite nam kakva je sad situacija ovdje, što se zbiva? Pa vidite, ako malo pogledam po groblju, znači iz potrebe pokapanja i nedostatak grobnih mjesta, vidite, u tih godinu i nešto dana pokopano je veliki broj već naših građana, odnosno u neke su taj grobne parcele prenešeni, pokopani prije 10 godina iz komunalnog polja, kad su si građani i familije kupile te grobne parcele koje su mogli kupiti jer su bili na raspolaganju. Mi paralelno sa time u ovoj i prošloj godini smo upravo je prije završetka, evo to iza nas, i nešto ranije, ukupno 150 i nešto tih nišica za kosti, za urne, i mogu reći da su građani više nego zadovoljni. To je investicija tekuća, tako reći, odnosno koja se nastavlja, vrijednosti oko 1.500.000 kuna. Relativno su građani zainteresirani za te male nišice jer imamo nekih 13-14% kremiranja. Automatski na ovakav način smanjujemo potrebe za zemljanim parcelama i grobnicama. Istina da i grobnica i niša imamo dovoljno, da zemljanih parcela nemamo jer smo bili dužni rezervirati i osigurati za hrvatske branitelje jedan veći broj zemljenih parcela, grobnica i niša. Za možda nekih 7-8 mjeseci bi se radile i zemljane parcele kad se za to steknu uvjeti na starom dijelu groblja, a sad, kažem, radimo te nišice gdje mogu stati dvije, ajde, pod navodnicima, takozvane kašetine za kosti, 3-4 urne ili 10 urni, tako da faktički smo, znači, 150 familija na taj način osigurali im grobne parcele, ako su za te zainteresirani za takav vid. Koliko je cijena jedne te male? Jedne te male niše je cijena 10.200 i nešto kuna sa tim našim PDV-om, svađate. Gro radova radimo sami, odnosno kamenarske radove, opločenja,
a putem nabave, javne nabave, rade najpovoljniji izvođač, kamenarska rade, dok ovo drugo sve na neki način angažirali smo sami i pripremamo, znači, te podloge, betone, iskope, ivičnosti, tlakovce, to nabavljamo i u slobodno vrijeme kad nema ukopa, ako u prosjeku imamo 1,6-1 ukopa dnevno, bez subote i nedelje, onda radnici naši i taj dio posla obavljaju uz ono redovno održavanje, čišćenje itd. Tako da na vrijeme osiguravamo grobne parcele i ove male te što možemo sami raditi za potrebe građana grada. Na proljeće bi trebalo biti dovršeno proširenje groblja u Štinjanu kraj Pule, čiji se mještani već godinama suočavaju sa problemom nedovoljnog broja grobnih mjesta. Investicija je vrijedna gotovo 3 milijuna kuna. Mjesno groblje u Štinjanu, izgrađeno koncem 19. stoljeća, ima 500 grobnih mjesta, a sa ovim proširenjem dobit će ih još 150. Površina postojećeg groblja zajedno sa parkiralištem iznosi 4.367 kvadratnih metara, a ono bi se sada proširilo na dodatnih 869 kvadrata. Bit će izgrađena 72 zemljana grobna mjesta, 22 grobnice za 6 ukopnih mjesta, 40 standardnih niša i 20 standardnih niša na 4 etaže. Izvođač radova je TGT Adriatic, koji je uveden u posao 11. rujna 2019. Radovi će se okončati u travnju ove godine. Najveći problem u ovom pothvatu, a što je utjecalo na višu cijenu investicije, bila je sama lokacija, odnosno konfiguracija terena na kojem se Štinjansko groblje nalazi i gdje se slijevaju oborinske vode. Projekt proširenja groblja u Štinjanu trebao je otpočeti puno ranije, no zapelo je zbog rješavanja imovinsko-pravnih odnosa nad zemljištem na kojem se groblje proširuje. Još prije 5 godina je raščišćen prostor prema moru na kojem se trebalo širiti groblje, no problem je nastao kada se ispostavilo da je ta parcela u vlasništvu države, a ne grada Pule. To je riješeno na način da je zemljište darovano gradu, te je projekt mogao krenuti u realizaciju. Ovaj projekt, koji će se okončati do konca travnja, nije posljednji koji se tiče proširenja groblja u Štinjanu. Pa evo vidite, 11.9. ugovorili smo radove sa izvođačem radova, to je TGT Adriatic iz Pule. Paralelno s time smo ugovorili nadzor, Pontifex također iz Pule. I započeli, znači, upisom u dnevnik izvođača radova, vrijeme izgradnje po ugovoru nekih 150 dana. Trebali biti radovi gotovi negdje pred kraj 4. mjeseca. Do sada je izvedeno zaključno sa situacijom iz januara nekih 30% financijski. Znači, danas bi trebalo biti nešto više. I mislim da smo uspjeli izvući se na neki način ove zime iz tih zemljenih radova, tako da sad nam ostaje, znači, ova razlika možda se manje vidi na samom objektu, stanje radova koje je, ali je na neki način su izvođači prate čak bolje operativni plan nego, znači, sa dovršetkom, jer jedan dio ovih, recimo, ploča za te niše se rade u Pazinu. Mislim da izvođač radova korektno i uredno i kvalitetno obavlja taj dio posla kojeg je ugovorio. Nema posebno nekih problema što se tiče projekta, odnosno i same investicije. Osigurano je pokriće za dovršenje te investicije koja je ukupno bez PDV-a 2 milijuna i 900 nešto tisuća kuna, kompletno sa svim, znači, nadzorima, projektom i sve ono što treba. Osigurano je dijelom iz kredita koje smo prije jedno 7 mjeseci podigli za ovo što smo dovršavali groblje u Puli.
taj kredit uz, čini mi se, 1,4% kamata kod Hrvatske banke, Zagrebačke banke, uredno se isplaćuje po terminima ugovora. Ne bi trebalo biti nekih posebnih problema da se dovede u pitanje kao ni investicija, tako ni poslovanje društva. Tu se inače radi na površini od nekih 830-40 kvadrata. Radi se ukupno 150 i nešto tih razno raznih objekata, odnosno pobliže 72 zemljane parcele, 20 i par ovih grobnica za 6 osoba, 20 niša za 4 osobe. U prvom dijelu ovih niša, odnosno u podnožju tih niša, da bi iskoristili tu konfiguraciju terena, znači za 4 osobe, takozvane četverostruke niše. I u drugom i trećem redu još 40 niša za jedan sanduk, odnosno moguće jedan veliki sanduk uz, recimo, ostalo ako se ide na kremiranje, bezbroj, tako reći, urni i tako dalje. Još šta reći uz to, svakako, budući da nas prati i projektant i projektantski nadzor, ovo je kompletno sa svom infrastrukturom i uređenjem sutra. Ono što je meni posebno mi je čini zadovoljstvo da smo uspjeli budući da se radi tu da smo na nekih desetak metara nadmorske visine i lokacija i staro dijelo groblja je u principu na to je takvoj niveleti koja gdje su problemi oborinskih voda od ovih okolnih brda i ove dijela koji naginju prema groblju, odnosno na tu parcelu groblja, ali smo to uspjeli sa tim drenažama riješiti, ima osjećaj više nego dobro i kvalitetno, tako da ne bi trebalo biti problema, kao što nemamo problema posebnih ni u ovom dijelu koje smo rješavali prije 15 godina u starom dijelu groblja i ono ranije što smo radili proširenje, tako ne bi smjeli ni imati problema ni u ovom dijelu koje sada gradimo. Posebno vodimo računa u tom dijelu od samog izvođača, projektanta, pa nas investitora i tako dalje. Ta investicija se uspjela uz saglasnost i dogovoru i ispomoć grada Pule kao trgovačko društvo koje je nosioc kao investitor riješiti od samog početka, tako da mislim da ne bi trebalo biti posljednjih problema, a građani kao takvi dobit će, kažem, tih 150 objekata i mislim da će biti zadovoljni, tako da smo mi bez obzira na potrebe mjesta Štinjana koji neće te kapacitete odmah uzeti, ali da smo to jedno za duži neki rok riješili, a već sada u ovom dijelu se radi o tome da je ovo dio državnog zemljišta, ali tako u ovom konceptu i idejnim skicama, idejnim rješenjima se je predvidilo da bi se u tom dijelu riješilo opet nekih 800 kvadrata, tako da bi jednog dana se zaokružilo kao takav Štinjan, što nije potrebno da se ide u neku dezlokaciju groblja na nekom drugom mjestu, obzirom da je tu ovo staro groblje osnovano, prvi ukop je počeo još 1860. godina u starom dijelu groblja. Pred nama je sedmo izdanje dječjeg pjevačkog festivala Pula pjeva, čije će se finale održati 9. svibnja u Istarskom narodnom kazalištu. Program ovogodišnjeg festivala u srijedu je predstavljen u komunalnoj palači. Festival se odvija pod pokroviteljstvom grada Pule te u organizaciji Studija glazbene kreativnosti Čarobna frula. Cilj manifestacije je poticati kreativnost kod djece kroz umjetničko izražavanje. Tema ovogodišnjeg festivala je film i filmska glazba. Kao što znamo da je Pula obilježena, poznata je po filmu, po filmskom festivalu. To je jedna od karakteristika našeg grada, jedan od identiteta koji ovaj grad zapravo širi ne samo u Hrvatskoj nego i šire. Mi smo odlučili ove godine malo
pozvati filmsku glazbu na našu pozornicu u Istarsko narodno kazalište na završni koncert ovog godišnjeg festivala. Iz grada Pule i Čarobne Frule pozivaju svu zainteresiranu djecu osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta da se prijave na festival, s tim da roditelji moraju potpisati suglasnost. Prijaviti se može do 11. ožujka. Prijave su znači krenule u tijeku, su obrazac za prijavnice mogu se naći na stranicama grada Pule, a audicije će se održati 12. i 13. ožujka u osnovnoj školi Veli Vrh sa početkom u 17 sati. Znači osnovne škole 12. ožujka, a srednje škole 13. ožujka. Kao što je već rečeno, završnica festivala održat će se u INK 9. svibnja, kada će se uživo izvoditi glazbeni hitovi iz animiranih i igranih filmova. Prije toga, točnije 20. ožujka u Čirkolu, će se održati polufinale festivala. Naime, gradska zajednica Talijana svake godine sudjeluje i pomaže u realizaciji ove manifestacije. Veseli smo što će nam mnoštvo djece već drugi, odnosno treći put doći u zajednicu i na taj način sudjelujemo aktivno u ovom projektu koji je zaista hvale vrijedan, koji obuhvaća i djecu koja pohađaju talijansku osnovnu i srednju školu u Puli. Tako da evo, jako nam je drago da ćemo moći sudjelovati u ovom projektu. Cijeli festival od samih audicija pa do finala u INK bit će praćen i snimljen od strane videoprodukcijske kuće Medvid. Kako sada stvari stoje, širenje koronavirusa neće spriječati održavanje trećeg foruma ženskog poduzetništva. Kao što je i planirano, treći forum BPV Adrion Net održat će se od 26. do 28. ožujka u Pulskom domu branitelja, ali sa manjim brojem sudionica. Očekuje se dolazak od 80 do 100 sudionica foruma, s tim da će se onima iz kontaminiranih područja preporučiti da se jave putem video linka, YouTube-a i slično. To je danas prilikom najave programa ovogodišnjeg skupa izjavila predsjednica Pulskog BPV-a Alida Perkov, zajedno sa čelnim ljudima Obrtničke komore Istarske županije i Istarske razvojne agencije, koje pomažu rad BPV-a, odnosno podupiru žensko poduzetništvo. Također, uskoro će biti gotova digitalna knjižica ovogodišnjeg foruma sa svim sudionicima, uvodničarima, panelistima, sponzorima, volonterima. U svakom slučaju, u Pulskom BPV-u, organizacije koja okuplja žene poduzetnice, drže da su digitalna rješenja optimalan odgovor u izazovima epidemije. Glavna tema skupa je projekti ženskog poduzetništva u Jadransko-Jonskoj regiji, izazovi i prilike. Mi ćemo to podijeliti na nekoliko subsekvencija i to ovisno o regionalnom i dakle horizontalnom i okomito raspodijeljeno. Što se tiče horizontalno, to imamo po zemljama, znači primjeri najbolje prakse u Hrvatskoj, u Grčkoj i u Italiji, gdje će nam određeni sudionici to prikazati. Naravno, to će biti mješoviti okrugli stolovi, ali će se prijaviti onaj tko želi sudjelovati u takvoj diskusiji i predstavljati projekte na tim nacionalnim razinama unutar Jadransko-Jonske regije. A što se tiče vertikalne podjele, znači biti će projekti na razini nacionalnoj, na razini Jadransko-Jonske regije i na lokalnoj razini projekti, o tome će isto govoriti pojedini sudionici, i na razini BPV International. Inače, BPV, na engleskom Business and Professional Women, nevladina je međunarodna organizacija osnovana 1931. godine u Ženevi, koja danas djeluje u 112 zemalja svijeta, te ima konzultativan status prve kategorije u tijelima UN-a. Iz Pulskog BPV-a su još jednom pozvali žene poduzetnice da sudjeluju u radu trećeg foruma koji će se, da ponovimo, održati od 26. do 28. ožujka u Pulskom domu branitelja.
Stanje sigurnosti je zadovoljavajuće i Pula je siguran grad, rekao je to načelnik Pulske policijske postaje Vjekoslav Vukšić, prezentirajući izvješće o stanju sigurnosti na području Pule za prošlu godinu. To je vidljivo iz činjenice da se ne bilježe događaji koji bitnije narušavaju stanje sigurnosti građana i imovine, te se bilježi konstantan trend pada kaznenih djela, prekršaja iz javnog reda i mira, prometnih nesreća, prekršaja iz ostalih zakona te požara. Kada se govori o aktivnosti kriminaliteta droge, potrebno je naglasiti da je policijska postaja iz Pule u tom segmentu imala jako dobre rezultate prošle godine, zbog čega je nagrađivana od strane nadležnog ministarstva. U 2019. godini evidentirano je 40 kaznenih djela neovlaštene proizvodnje i prometa drogama, te 10 kaznenih djela omogućavanja trošenja droga. Realizirano je 839 zapljena droge koje su oduzete od 622 osobe. Ukupno je oduzeto 1100 grama heroina, 590 grama kokaina, 14700 grama marihuane, 7800 komada ekstazija, 3900 grama MDMA, 1110 komada LSD-a, 2300 grama DMT-a, 51 gram hašiša, 13 komada biljke kanabisa sative, 557 grama ketamina, 15 grama psilocibina, 315 grama amfetamina i 4 ml GHB-a. U 2019. godini ciljano i usmjereno se djelovalo prema nositeljima organiziranog kriminaliteta i kriminaliteta droga, a strateški prioriteti bili su suzbijanje droga, kaznena djela teških krađa u kuće i stanove i organizirani kriminalitet, gdje i bilježimo najveću učinkovitost, istaknuo je Vukšić. Dobro sigurnosno stanje na području grada Pule rezultat je svih uključenih dionika koji surađuju i doprinose istome, a prije svega odnosi se to na kvalitetan rad i suradnju Vijeća za prevenciju kriminaliteta grada Pule, čija je predsjednica Elena Puh Belči, zamjenica gradonačelnika Pule. U Škaljerovoj ulici u Puli, kod kućnog broja 20, jučer je započelo izvođenje radova za potrebe izgradnje priključka na sustav javne odvodnje, koji će trajati do subote 7. ožujka. Za vrijeme izvođenja radova na snazi će biti privremena regulacija prometa, te se svi sudionici u prometu mole na dodatni oprez i poštivanje prometne regulacije. Dio je ovo brojnih infrastrukturnih radova koji se odvijaju po Puli, u okviru kojih je jučer položen završni sloj asfalta na dionici ulice Monte Paradiso od ulice Vidikovac do ceste prekomorskih brigada. Polaganje je izvršeno u kontinuitetu radi postizanja što bolje kvalitete ugrađenog asfalta, a kao što je bilo i najavljeno, predmetna dionica za sav promet je otvorena prema dotadašnjoj privremenoj prometnoj regulaciji, odnosno jednosmjerno u kretanju od raskrižja s cestom prekomorskih brigada prema raskrižju s ulicom Vidikovac. Slijedi obilježavanje prometne signalizacije koja bi trebala biti završena tijekom današnjeg dana. Okončanjem obilježavanja prometne signalizacije uređeni dio kolnika ulice Monte Paradiso otvara se za promet u punom profilu, a istovremeno od petka 6. ožujka nastavlja se sanacija preostalog dijela kolnika ulice Monte Paradiso od ulice Vidikovac do Voltićeve ulice u dužini od oko 120 metara. Odobrenje za izvođenje ove posljednje faze radova u ulici Monte Paradiso izdaje se do 24. ožujka, do kada će na snazi biti nova privremena regulacija prometa na način da će se naizmjenično propuštati vozila uz korištenje privremenih baterijskih semafora na postolju. Privremeno se ukidaju i dva autobusna stajališta u zoni radova, te su zamjenska autobusna stajališta osigurana u Voltićevoj ulici i ulici Vidikovac. Podsjetimo, sanacija kolnika ulice Monte Paradiso odnosi se na zahvat u ukupnoj dužini od 600 metara u punoj širini. Radovi se izvode u sklopu izvanrednog održavanja prometnica na području grada Pule, a vrijednost cjelokupnog uređenja kolnika ulice Monte Paradiso iznosi oko 1 000 000 kuna bez PDV-a.
Uz sanaciju prometne površine, predmetni radovi obuhvaćaju i prilagodbu na 11 pješačkih prijelaza osobama smanjene pokretljivosti sukladno pravilniku o osiguranju pristupačnosti građevinama osobama s invaliditetom i smanjene pokretljivosti. Nova građevina raste na mjestu sada potpuno srušenog starog supermarketa u ulici Dinka Vitezića u blizini crkve Svetog Josipa. Na ploči gradilišta piše da će tu ponovno biti trgovina na robe široke potrošnje, te da radove izvodi JM iz Pule. U prepunoj dvorani Kina Vali održana je promocija prve pjesmarice i CD-a tradicionalnih istarskih uspavanki. Projekt Istarske Nine Nane, Nine Nane Istrijane, rezultat je rada preko 200 djece i suradnju među ustanovama koje su povezale glazba, stvaralaštvo i tradicijska kultura. Zavičajna nastava je jedan od ključnih projekata Istarske županije u tom pokušaju da sačuvamo i ojačamo zavičajni identitet. Djeca biraju sama, tako je došlo do projekta. Nine Nane Istrijane su prekrasan projekt gdje ste spojili sve što treba, lokalnu zajednicu, suradnju ustanova, izvrsne stručnjake, naravno prekrasnu djecu i njihove odgajateljice i profesore. U ove projekte Istarske županije drage volje se odmah uključio grad Pula. Čestitka stvarno svima koji su sudjelovali u izradi ove jedne lijepe knjižice i CD-a, dakle, gdje se zapisalo zauvijek, dakle, naše tradicionalne uspavanke Nine Nane koje smo slušali kao klinci prije spavanja, i mislim da je to jedan lijep način kako njegovati svoju zavičajnost, svoju tradiciju i prepustiti to budućim generacijama. Doznali smo kako se rodio projekt Istarske Nine Nane, Nine Nane Istrijane. Ideja je bila ta da treba, da je potrebno imati jedan CD, jedan notni zapis koji će nam pjevati ono što su nama naše none i pranone pjevale, i onda smo naravno krenuli u istraživanje. Djeca Dječjeg vrtića Pule, Dječjeg vrtića Rintintin su zahvaljujući predanom radu odgajatelja, ali i Sanje Simunović-Bajec koja je vodila radionice sa odgajateljima, pripremili ilustracije naše pjesmarice, dok su učenici glazbene škole, kojima zaista treba skinuti kapu, njima i njihovim profesorima maestralno odsvirali orkestralno zbor, orkestar, solisti po aranžmanima koje su napravili njihovi profesori. Projekt je trajao 9 mjeseci, a baza mu je istraživački rad muzikologa Darija Marušića. Svi dječji vrtići i osnovne škole u Puli dobit će na poklon pjesmaricu i CD. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana. Lijep pozdrav!